Prije nekoliko godina izdao sam proročansko upozorenje. Rekao sam, neprijatelj pokušava spaliti vrata. Sada vidimo, nacije su u krizi, a vrata u mnogim nacijama su širom otvorena. Od političkih previranja do duhovnih kompromisa jasno je da su vrata mnogih nacija pod opsadom. Duh Sveti ističe ovu stvarnost moliteljima diljem svijeta, upozoravajući da ono što ulazi kroz ta vrata oblikovat će budućnost cijelih generacija. U prirodnom i duhovnom smislu vrata predstavljaju pristup, autoritet i utjecaj. I upravo sada demonski planovi preplavljuju vrata, ostavljena nečuvana od strane onih koji su se umorili ili onih koji nisu svjesni. Ovo je Jennifer LeClaire, a ovo je podcast Molitveni ratnici. Ovaj podcast vam danas donosi Awakening Prayer Hubs, globalni molitveni pokret koji traži probuđenje i buđenje u nacijama. Prisutni smo u preko 120 nacija. Pridružite nam se danas. Opremite se na awakeningprayerhubs.com. Sada, pogledajmo globalne trendove. Granice se urušavaju, ilegalna migracija raste, okultizam je u porastu u pop kulturi i medijima. AI tehnologije otvaraju digitalna vrata s malo moralnih ograda. I očito ovo eskalira brzinom koju ne možemo ni shvatiti. Apostazija, u međuvremenu, infiltrira propovjedaonice pod zastavom progresivnog kršćanstva. Ovo nisu izolirani trendovi. Ovo su probijanja vrata i zahtijevaju našu pažnju. Razgovarajmo o ulozi posrednika. Što je stražar? Gdje su oni? Tko stoji na straži? Što su čuvari vrata? Tko razaznaje bitku za vrata u našim narodima? Vidite, postoji pomazanje čuvara vrata koje Bog oslobađa u ovom trenutku. Nije novo, ali je došlo do krizne točke u povijesti, gdje vjerujem da Bog pomazuje novu vrstu čuvara vrata. Ovo je plašt za one koji će bdjeti, plakati, ratovati. Stajati na straži na ulaznim vratima utjecaja u molitvi. Ovo nisu samo tipični posrednici. Ovo su superiorni. Vješti, stražari, ako tako možete reći, stvarajući gotovo kao duhovni alarmni sustav koji se suočava s tamom prije nego što može ući i pokvariti. Dakle, kao duhovni čuvari vrata, naša uloga je jasna. Razlučivati. Razlučivati koji duhovi pokušavaju pristupiti vratima naših nacija. Zatvoriti vrata, držati ih zaključanima. Postoje vrata izopačenosti, obmane, uništenja. Također želimo otvoriti vrata pravednosti, probuđenja i slave. Dakle, ne samo da zatvaramo, već i otvaramo. Što možemo učiniti? Što možemo učiniti upravo sada? Evo nekoliko stvari koje treba imati na umu, neki specifični akcijski planovi za zagovornike, čuvare vrata. Prvo, molite se za granična vrata. Mnoge nacije su pod opsadom i duhovne i fizičke invazije. Molite za anđeosku zaštitu nad vašim nacionalnim granicama i izgovarajte Psalam 91 nad gradovima koji su preplavljeni. Drugo, borite se za vrata vlade. Ovo je također ključno. Zagovarajte da samo pravedni zakoni i pobožni vođe budu dopušteni na pozicije moći. Razotkrite demonske čuvare vrata na političkim pozicijama i proglasite njihovo uklanjanje. I zatim proglasite tko bi trebao biti na toj poziciji. Kada pravednici vladaju, narod se raduje. Treće, pomazite vrata vašeg grada. Ako ste vođeni, idite u molitvene šetnje do vrata, vladine zgrade, škole, luka. Sudovi, zračne luke, morske luke, čak i medijske kuće. Zazovite krv Isusa. Objavite Psalam 24, stih 7, pozovite kralja slave. I zatim postite i molite se da čuvari vrata ustanu. Vjerujem da se pojavljuje nova vrsta čuvara vrata, nova generacija, ali mnogi su pozvani i ne shvaćaju to. Zato molite da Bog probudi i mobilizira one koji su pozvani čuvati vrata, pastore, proroke, edukatore, čak i vođe na tržištu. Znate, živimo u jednoj od najduhovno-strateških sezona u novijem sjećanju. Odluke donesene na vratima nacija i gradova u sljedećih nekoliko godina definirat će putanju čitavih kontinenata. Zato nemojte šutjeti, nemojte biti ometeni i nemojte pretpostavljati da netko drugi čuva vrata.
Zauzmite svoje mjesto, čuvajte vrata i molite se dok kralj slave ne uđe. Možete pronaći molitvene točke u ovom smislu na awakeningprayerhubs.com. Globalna molitvena soba. Ako ste dio našeg pokreta, pronaći ćete svoju obuku u grupi. Ako niste, pridružite nam se danas na awakeningprayerhubs.com